Zavod zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona je 2008. godine kreirao knjigu standarda nakon 10 godina. Istu su odlučili prilagoditi potrebama vremena u kojem živimo. Naime, nova redizajnirana stranica zzo.ba prva je ovakvog dizajna u Bosni i Hercegovini. Iz zavoda objašnjavaju da su se na taj korak odlučili kako bi osiguranicima olakšali način dobivanja informacija. Redizajn je napravljen tako da se uvijek moći u svakom trenutku u buduće dodavati neki novi podaci koje smatramo da će biti interesantni osiguraniku, tako da bi se faktički imao sve podatke koji su njemu interesantni i da može provjeriti svoj status, svoje članove, trajanje osiguranja i slično, da ne bi imao problema kad ode u ambulantu da ima ti problema koje je do sad imao. Noviteti koji će stranica sadržati, objašnjava Čatrnja, jesu podaci osiguranika i njegovog zdravstva koji će biti prikazani u realnom vremenu, te kako će se nalaziti uz nosioca osiguranja i podaci njegove porodice koja koristi to osiguranje. Također je rekao da će svi zahtjevi upućivati se direktno putem stranice. Sama web stranica je urađena, znači, u tehnologijama koje su aktualne. Prošla web stranica, pustili smo je 2012. godine, to je znači već dovoljan broj godina, pogotovo u tehnologiji i internetu, kada stvari vrlo brzo zastarijevaju, tako da smo morali uraditi jedan korak naprijed i prilagoditi se svim novim platformama, mobitelima, tabletima, računalima, kako bi iz svih mogućih platformi bilo dostupne informacije koje imamo. Direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona istakao je kako im je glavni cilj bio da se javnosti prikažu svi potrebni podaci, čime ukazuju na činjenicu da Zavod transparentno posluje. Ovaj naš web sajt je urađen na takvoj platformi koja nudi svaku mogućnost njenog razvoja, dograđivanja i primanja novih i informacija i novih prostora ili novih funkcionalnosti koje ćemo moći ponuditi našoj javnosti. Bošnjak je naglasio da su ovom stranicom napravili iskorak u digitalnom svijetu, te da su bez obzira što je stranica nova, ostavili prostora za njeno unapređenje. Također je najavio da u planu imaju izraditi i mobilnu aplikaciju Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona.